Danas nećemo snimat duju. Idem 15 dana na mljet, nadam se da ćete uživati. Ostanite u videu. Ovdje sam stao samo da snimim ovaj prekrasni poluotočić, jer trenutno inače bude otočić, jer ne bude spojen. A onda svakako je malo oseka, pa se može čak i pješke prijeći. Zadnji put kad sam ja bio, nije se mogu. Jednom ću prilikom otići tamo na njega, pa ću lijepo sve snimiti. Inače, zove se Sikirica. Evo me ljudi na Pelješcu, točnije tu se nalazim sad i gledam ove otočiće. Prekrasno je. Ova boja mora, ma divot. Šteta što ne mogu bolje snimiti. Ima puno ovih stabala i tamo imaju vjetrenjače. Idemo dalje. Imamo još neki 8 km do trajekta. Evo me, došao sam ovdje do trajekta. Karta je 79 kuna. Znači, osoba plus motor. 23 kune je po osobi, a 56 kuna je za motor. I od napomena, domać, valjda sam domać. Pravratno sobra. Da snimim to na brzinu, žurim, imam neki dogovor, tako da moram ići. Evo me na otoku Mljetu, točnije ovdje na ulazu Pomena, ovo mjesto. Uzeo sam ovaj neki papir da znam gdje ću ići. Znači sad sam ovdje trenutno Pomena. A ići ću sad u... Idem do ovdje, do Polače, da vidim šta ima tamo.
Evo tu dole ima prekrasno jedno malo jezero, ali to ću drugi dan otići. Tu se mora ići pješke dole, ne može se s motorom. Pa ću to isto snimiti. Evo ovdje je bilo jedno skretanje. Pa sam tu skrenio, neću stalno gasi motor, da mi anaser se ne, malo ne rekao. Uglavnom idem sad dole kroz ta sela, ali navodno imaju dvije ceste, jedna ide ovuda gore, a jedna ide dole kroz selo. Koliko sam ovdje skontao na ovoj mapi. Evo nas u Polače, ima jedna lijepa plažica i drvo neko u njoj. Tamo ima dvije jahte. Ovdje gore ima nekakva građevina, nema pojma što je to. Ali fascinantno izgleda. Pogotovo ovaj ovdje srednji dio rupe. Idem sad tamo pa ću vidjeti što je tamo. Mislio sam da ću uspije proći, ali kopaju nešto. Probao sam donekle, ali neću ići da ne bi probio gumu. Ovdje ovo je ko u Afganistanu. Ići ću sad magistralom, glavnom gore. 18 km to. Sad ovo dole gdje sam bio, to je bilo Polače. Znači idem gore sa magistralom prema Babinom polju. Sad sam Ropa, gdje je to ovdje, trenutno se tu nalazim. Znači imam još ovoliko koliko sam sad prešao puta, još toliko do Babinog polja ovdje. Ne znam, neću ići dolje u Ropa, mislim da nema ništa zanimljivo, ne da mi se. Ma zapravo idem, kad sam tu idem vidjeti taj. Velika je visina. Mislim da se čak i ne može dalje ići.
Ne može se dalje, tamo je makadam. Ništa, idemo u Babino Polje. Evo, izašao sam iz Babinog Polja, znači ništa nema. U njemu bez veze, totalno. Moram paziti koliko imam goriva. Znači moram sad odmah ići na benzinsku, ne smijem se zezati da ne bi ostao bez goriva. A ima samo jedna jedina benzinska ovdje na Mljetu. I to je na kraju otoka. Znači ja sam sad krenuo s jednog kraja i sad ide na drugi kraj. Da bi nalio gorivo. Evo sad sam znači ovdje, krenio sam odavde, znači sad još toliko imam, a ne, benzinska je ovdje, ne. Čekaj, ne znam nije točno gdje. Sobra, u sobri je, ja mislim, benzinska. Znači nema još puno, još malo ima do tamo. Evo, stao sam ovdje da vidim ovaj pogled i naravno neko baci pivu, pa normalno, to su ljudi. Prekrasna mala uvalica. Tamo je jedan otočić u daljini. Ovdje neke biljke, što nigdje na svijetu ne, sigurno ne postoje. Ovo me sve ovdje posjeća na Crysis ili onaj, onu drugu igricu, Far Cry. Takva je priroda ovdje na ovome otoku, Mljetu. Vjerovali ili ne, evo od kraja tamo, znači otoka, pa skoro vamo, do drugog kraja sam sreo možda 2-3 auta, možda 4, ne znam, nisam siguran. Znači nevjerovatno kako onaj nema ljudi, prometa i vjerojatno radi ove korone što nije još, nije gotova, pa onda nema nikoga. Znači mirno je, imaš osjećaj da si na napuštenom nekom otoku gdje nema nikoga, baš nikoga. Nema ni usluge. Znači drama. Benzinska ne radi jer je nedjelja. Sad sam pitao dole u ovom kafiću, radi samo do 1 nedjeljom, a inače radi do 7. I sad mislim da imam taman goriva da se vratim tamo do kraja otoka i onda ne znam šta ću, vidit ću. Morat ću nekako nabavi gorivo. Jer neću se više moći vratiti ovdje do benzinske. Morat ću tamo ili pitam mjesta, neko možda ima da mi proda ili... Ili ne znam, pita nekoga prijevoz da dođemo ovdje sa bidonom. Ništa, idem sad nazad, ostanite u videu pa saznajte jesam li uspio vratiti se nazad do otoka. Do kraja otoka. Ovako sad gledajući, po mojoj pretpostavci taman će mi biti ovo goriva do kraja tamo. Zato jer sam krenio, bilo je preko pola na ovoj crti. A sad je ostalo, znači, taman toliko koliko sam potrošio od toga.